Evo, danas smo bili na konferenciji na kontu i stvarno do sad nisam nikad imala potrebu, odnosno nisam zapravo htjela biti u njegovim videima jer smatram da sam previše emocionalno involvirana u cijelu priču. Ali konferencija je bila o tome da on kaže što to on sve nije. Zato što ga se u zadnje vrijeme optužuje za svašta. I evo, zapravo se stvarno samo nadam da je danas zadnji dan da sam pročitala o njemu neku laž. I da svi oni koji to pišu, da voljela bi da se stave u poziciju mene kao njegove kćeri koja svom ocu se načitala laži u ova 4 mjeseca više nego što sam zapravo ikad mogla zamisliti. Evo, to je to. Znači, današnja presica i istupi koji su bili na nju izraz je najdublje podrške promjenu političke klime u gradu Rijeci. Dakle, mi se više ne smijemo bojati reći za koga smo, koga podržavamo, da li se kandidiramo ili slijedimo. Ljudima se prijeti radnim mjestima, podrškama i razne druge suptilne prijetnje, odnosno ucjene i poruke. Tome mora doći kraj bez obzira tko pobjedi na sljedećim izborima. Izađite na izbore, glasite za promjenu i dajte da ovaj grad prodiše. Evo, danas smo održali konferenciju za tisak ovdje u hotelu Continental i objasnili što se dešava posljednjih dana sa pritiscima na našu listu, na mene osobno, na moje suradnike. Objasnili smo da u Rijeci očigledno netko želi zaustaviti promjene. Želimo biti kao Zagreb, kao Split. Rijeka je uvijek bila predvodnik, Rijeka očekuje promjene, neće nas nitko zaustaviti.